trener svih trenera nam je učinio ovu utakmicu puno težom nego što je trebala biti. Mislim, to moram reći, da je Zagreb bio sigurno u jednom lošem, kako rekao, nizu stanju, da se ne bi dirao u klub. Čira je to sigurno promijenio sve naglavačke i bilo je puno teško. Mislim da je utakmica bila stvarno zahtjevna. Mislim na kraju da smo opet pobijedili zasluženo i opet ću ponoviti ono što sam govorim već cijelo vrijeme, da je ova ekipa napravila oko 160 treninga ove godine, puno rada, puno muke, puno truda i momci naplaćuju samo svoj rad, ništa više. Ostaje mi se tako da priznam da nas je pobjedila bolja momčad i da budem iskren, nemam osobiti zamjerke moje ekipi jer oni su uistinu učinili sve što je u njihovoj moći. Ali su susreli jednog protivnika koji je od prve minute znao što hoće i istini za volju. Kontrolirali su gotovo najveći dio utakmice. Ostaje mi da im čestitam, a mi ćemo nastaviti da se borimo za goli život, ali nadam se da ćemo u konačnici uspjeti sačuvati status prvoligaša.